Slobodno kretanje poslije duge pandemije izazvane koronavirusom dočekali su sa oduševljenjem stanovnici Sanskog mosta da s porodicom izađu na njihovu ljepoticu Blihu i njen veličanstveni vodopad. Da je Bosna i Hercegovina kao država cijela nacionalni park dovoljno govori i vodopad iza naših leđa. Radi se o vodopadu rijeke Blihe koji je visine nekih 50 metara gdje voda strmoglavo pada iz ove litice, gradeći veličanstveni vodopad koji svake godine okuplja sve veći broj avanturista, ljubitelja prirode, koji dolaze ovdje na ovo mjesto slikati se i diviti se ljepotama ovog kraja. Goste je posebno obradovalo novo stepenište koje vodi do rijeke, te činjenica da lokalne vlasti posljednjih godina ulažu u turističke potencijale Sanskog mosta. Ostalo je još da se uradi asfalt na pristupnom putu koji izlazi na regionalni put Sanski most Lušci Palanka. Pa sigurno da Bihać i regija Unsko-Sanskog kantona ima puno toga da ponudi u turizmu od samog nacionalnog parka Una do planina koje je okružuju, a također i prirodnih potencijala kao što je na primjer vodopad Bliha, Bobiško oko, Slapovina, Martin Brodu, Štrbački Buk, na Uni, planina Osječenica, Pljaševica, planinarski domovi i ostale stvari. Vodopad Blihe, Blihin skok, predstavlja prirodnu zanimljivost, pa je kao takav stavljen pod zaštitu kao spomenik prirode. Lomi se niz stijenu visoku 56 metara i o njemu se jako malo zna. Dodaju turisti iz Bihaća koji svoje goste s raftinga na Uni upućuju i na ovo posebno mjesto. Pa mogu vam reći sad, u zadnje vrijeme, u ove nekoliko godina, sad je to došlo stvarno do izražaja i imam neke prijatelje koji organizuju neke ture baš za posjetu ovi mjesta ovdje i ima još jedno baš u mom rodnom gore mjestu gdje sam rođen, Oko se zove, i tu stvarno ima šta da vidite, odakle koja količina vode izlazi iz jedne ogromne rupe i nalijeva jedno čitavo polje u gore u tom selu Bojištu gdje sam ja rođen. Koja je to rijeka? Pa to je rijeka Jezernica. Jezernica i stvarno to da dođete tu da vidite, imate stvarno šta isto u ovakvom smislu nešto kao ovo. Ovaj lokalitet posebno je zanimljiv za izletnike i ribolovce te planinare koji ovuda prolaze uređenim stazama i razgledaju okolinu koja je božanstvena. U posljednje vrijeme na vodopad dolaze i mladenci koji su se odlučili na zajednički život i taj trenutak obavezno zabilježe na vodopadu. Pa mislim da što se toga tiče da puno ljudi ne zna za ovo mjesto i da nije baš turistički prezentovan koliko bi moglo biti, koliko bi se moglo iskoristiti. Pa, budući da sam u prirodi stalno, mogu savjetovati ljudima prvenstveno da čuvaju to što imaju prirodno bogatstvo, da ne ostavljaju svoje smeće, također da pokupe i tuđe smeće, ponesu sa sobom, jer je puno ljepše vidjeti ovako iza mene kad je čisto nego kad ima smeće. Uz adekvatnu promociju te prateću infrastrukturu ovo mjesto može postati dio svih turističkih mapa u našoj zemlji. Dobra putna komunikacija i blizina Sanskog mosta na 14 km pruža mogućnost gostima da lako pronađu ovaj dragulj prirode i trajno ga zavole, baš kao što je to učinila i naša ekipa.